Na području Osječko-baranjske županije 17 zaštićenih prirodnih vrijednosti, a najveći dio površine zauzima Park prirode Kopački rit. Malo tko ne zna za taj park prirode, njegovu važnost i zaštićenost, ali je isto tako malo onih koji znaju za druga zaštićena područja oko sebe. Ja sam siguran da građani ne znaju da su u Osijeku dva parka zakonski zaštićena, također da je park u Valpovu, u Đakovu dva parka, da je Biljsko groblje kao tako zaštićeno područje. Kao i što je Erdut zaštićeni krajolik, parkovi u Tenji, Čepinu, Dalju, Donjem i Holjcu spomenici su parkovne arhitekture. Treba razmišljati da su to područja u kojem zaštita nije tako visoka kao u nacionalnim parkovima i parkovima prirode, ali u svakom slučaju trebamo voditi računa da se zaštita na bilo koji način odrađuje. Na ta područja treba ukazati i raditi na njihovoj zaštiti, jer priroda nam je dio planeta koji polako nestaje, a bez kojega čovjek ne može. Čovjek je dio te prirode, čovjek nije izvan prirode, pa sada se samo koristi njome. Dakle, čovjek mora na neki način početi upravljati sa prirodom, odnosno razmišljati na koji način se koristiti prirodom, a da nju više ne oštećuje. Jer moramo jesti, moramo disati, piti vodu. Vi ne možete napraviti umjetnu hranu, ne možete disati umjetni zrak. Dakle, umjetna voda ne postoji. Dakle, ono što moramo shvatiti je da očuvanjem prirodnih vrijednosti praktički čuvamo svoju perspektivu i svoju egzistenciju na ovoj planeti. No, možda je već kasno. U krajnjoj liniji priroda sama odgovara na neki način. Vi vidite da se događaju velike katastrofe u zadnjih nekoliko godina, pogotovo i svake godine sve intenzivnije i intenzivnije. Mislim da je konačno vrijeme da se pitamo i da pokušamo pronaći način zašto. Prirodna katastrofa u Japanu, oluje, suše i poplave širom svijeta. Sve to nije, kak se veli, bez vraga. Naime, sve to posljedica našeg prekomjernog korištenja prirodnih resursa i jednostavno moramo ovdje stati na loptu. Hrvatska je bogata prirodnim vrijednostima i srećom, još smo uvijek u dijelu svijeta koji ne doživljava velike prirodne katastrofe. Stručnjaci procjenjuju da ih neće ni biti ako budemo znali kako dalje s prirodom. E sad, na nama je da to prepoznamo, da ne želimo kruha preko pogače i da shvatimo da možemo sretno živjeti i dobro živjeti čuvavši ono što imamo. Da bismo čuvali ono što imamo, prvo bismo trebali shvatiti što je to i prema tomu se ponašati onako kako zavrjeđuje. Bez obzira je li riječ o nacionalnom ili parku prirode, travnatoj površini ili parku oko nekoga dvorca. Sve su to djelići mozaika koji se zove priroda, koju na kraju krajeva trebamo više mi nego ona nas.